Evo, prije svega hvala vam svima što ste došli ovdje na ovo nedjeljno jutro i ovako malo sa nekim elementarnim nepogodama, ali moramo raditi jer za političku stranku jedna od najvažnijih stvari su izbori. A SDP je za izbore kada god oni budu spreman. Ova dva dana u Zadru smo razgovarali o onome što je nama važno. A to je ne samo kako pripremiti stranku za izbore, nego daleko više od toga što ćemo građanima Republike Hrvatske na tim izborima ponuditi. I jako sam zadovoljan, čak ću reći i ponosan, što smo u tome potpuno jedinstveni. Ono što u fokusu djelovanja SDP-a mora biti u sljedećih godinu, godinu i pol, koliko god bude potrebno do izbora, je briga za građane. Za njihov standard, za to kako osigurati da građani u Republici Hrvatskoj mogu normalno i dostojanstveno živjeti prije svega od svojega rada. Prošla godina je bila izuzetno teška. Plaće su gubile na vrijednosti, mirovine su gubile na vrijednosti, a vlada, ova potpuno nesposobna vlada, nije poduzela ama baš ništa da sustavno pomogne građanima. S vremena na vrijeme su stihijski i isključivo sa ciljem bildanja svojeg rejtinga, građanima onako spuštali novac na kojem bi im kao trebali biti zahvalni. A sustavnog pristupa borbi protiv inflacije i podizanja standarda građana, e toga kod HDZ-a nema. Ali mi znamo što napraviti i mi znamo kako osigurati da građani u ovoj godini, u godinama koje su pred nama, mogu bolje živjeti. I to je bio fokus našeg rada i naših razgovora koje smo vodili ova dva dana. Naravno, i o nekim tehničkim stvarima, ali to prepuštam ako nam postavite pitanja i ako za to uopće postoji interes javnosti. Ja ću ovdje stati i pozvati vas da nam postavite pitanja. Izvolite. U liniji to je nešto što predsjednik mora inicirati, ali rekao sam i nemam razloga bježati o tome. Kada sve ono što je pozitivno i negativno u njegovom radu u proteklih 3 godine stavim na papir, ja ne vidim zašto ga ne bi podržali. Jeste razgovarali s možemo? Razgovaramo sa svim političkim opcijama koje dijele ove naše vrijednosti. Međutim, da tu malo, kako bi rekao Plenković, demistificiramo. Razgovori su jedno, pregovori su drugo. Sada je faza razgovora. I sa svakom od tih političkih stranaka u ovom trenutku razgovaramo o nekim stvarima koje su nam prioritetne. U ovom trenutku prioritet je između ostalog i na zajedničkom djelovanju u Saboru. Postoje neke stvari kojima se Hrvatska mora pozabaviti. Standard građana na prvom mjestu. Borba protiv inflacije na prvom mjestu. Zato smo recimo ovih dana razgovarali o jednoj politici koju će SDP intenzivno predstavljati u danima koji su pred nama, a to je politika stanogradnje. Od 2015. do danas cijene stanova su porasle za preko 60%, samo u prošloj godini 15%. Više od inflacije. Više od inflacije rasle su cijene stanova. Ljudi si te stanove ne mogu priuštiti. U EU zadnji smo, najgori smo po tome koliko mladih živi sa svojim roditeljima. E time se trebamo pozabaviti i siguran sam da je to ono s čime možemo razgovarati sa svim drugim strankama, ali isto tako, kako pomoći onima koji su zaustavljani od strane agencije za utjerivanje dugova, vidjeti kako riješiti ono što Vrhovni sud nije bio u stanju riješiti, a to je pitanje kredita u švicarskim francima, dakle pomoći ljudima da žive bolje. Potencijal SDP-a u Zadru je velik. Daniel i Jure rade odličan posao. Marko, koji je naš predsjednik gradskog vijeća, bez obzira što nije član SDP-a, ali s njim intenzivno i jako dobro surađujemo, je izuzetan čovjek. Izuzetan. I ne samo da sam zadovoljan, nego sam i osobno sretan svaki put kad mogu doći u Zadar i s njima razgovarati i o politici, ali i o drugim temama. Mislim da rade dobar posao i siguran sam da građani to prepoznaju. A što se tiče situacije u Zadru, dakle, ovo je nezabilježeno u Hrvatskoj. Gradonačelnik je predložio proračun, na njega su vijećnici sukladno svojem pravu dali amandmane. Ako je neki od tih amandmana bio nezakonit, onda je gradonačelnik o tome trebao pravovremeno obavijestiti vijećnike i objasniti im zašto je to tako. Mi koji radimo u Hrvatskom saboru znamo kako to funkcionira. Ako podnesemo amandman koji je nezakonit, onda nas iz stručnih službi sabora, ali iz Ministarstva financija obavijeste zašto je to tako. Gradonačelnik je proračun predložio, vijećnici su na njega dali amandmane, te amandmane su izglasali. Gradonačelnik s time nije bio zadovoljan, obustavio je, stvorio potpuni kaos, kasnile su plaće i sada za svoje čine, za svoje djelovanje pokušava
optužiti